Poštovani gledatelji, dobrovečer, dobrodošli u Pressing. Nedavno je Vlada Republike Hrvatske predložila izmjene i dopune pravilnika o doprinosima. U kojemu dijelu je pravilnik poboljšan, a u kojem pak sporan, uz ostale aktualnosti iza sektora računovodstva, razgovaramo s predsjednicom Udruge računovođa Republike Hrvatske pri Hrvatskoj gospodarskoj komori, gospođom Mirelom Relković. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer želim. Hvala što ste me pozvali u vaš studio. Želim pozdraviti sve gledateljice i gledatelje, a posebno želim danas pozdraviti sve kolege iz računovodstvene struke. Zasigurno vrlo zahtjevna struka, o kojoj vama kažu nikad ni dosadno. Tako je. Posla ima i problema, nažalost. Evo, sporan je članak 4 pravilnika o doprinosima. Evo, zašto? Zašto računovođe sad prave toliku veliku buku oko toga? Odnosno, zašto bi sad taj pravilnik trebao biti važan i zanimljiv u tim dijelu izmjene dopuna i poslodavcima i računovodstvenim djelatnicima? Pa ja kao prvo moram reći da svake godine mi doživljavamo upravo nekakve izmjene zakona. Ne mogu reći da su oni sve loše, kao što i nove izmjene o zakonu o doprinosima dovode do toga da vlada želi jednostavno pomoći radnicima u tom smislu da im se poveća plaća. Tu imamo i novi zakon o prirezima, gdje se u općinama i gradovima ukidaju prirezi, ali donose se nove najviše ili najniže stope poreza na dohodak. Na taj način su oni došli do jedne formule gdje bi se djelatnici, radnici dobili veće plaće. Međutim, ovaj članak zakona, pravilnika o doprinosima, smatramo spornim u jednom velikom dijelu. Kada budemo upotrebljavali upravo taj pravilnik koji bi trebao stupiti na snagu od 1.12.2023. godine, znači za plaću 12. mjesec 2023. godine, mi bi morali u buduće do 10. u mjesecu tražiti izjave od radnika da li rade na nekakvom drugom mjestu kod drugog poslodavca, da li su tek se zapošljavaju kod nas pa su prekinuli nekakav radni odnos, da li su možda na pola radnog vremena negdje zaposleni i moraju nam dati izjavu kolika je ta bruto plaća kod drugog poslodavca. Da bi dobili točan izračun plaće koji u tom smjeru izgleda ovako. Najniža bruto plaća, ispričavam se, bi bila tada 700 eura, a najviša 1300 eura u brutu i tada možemo koristiti olakšicu za mirovinsko osiguranje u prvom stupu. Međutim, prema svim izračunima ta olakšica bi bila jako mala, a problem je i u tim izjavama. Radnici često ni ne razumiju što je bruto plaća. Radniku je jako važno što će dobiti u neto plaći, znači ono na njegov tekući račun, što dolazi. A mi dolazimo do velikog administrativnog problema. Jer kaže da se izjava mora dostaviti poslodavcu do 10. u mjesecu. A mi vidimo problem. Naši poslodavci često plaće isplaćaju već 1. u mjesecu. Tada se mi pitamo, tko će tu pogriješiti? Mi kao računovodstveni servisi, kao računovođe, kao knjigovođe koje na kraju krajeva obavljaju te poslove i što će se tada događati? Naravno, u pravilniku piše da ima vremena i da se utvrde i druge okolnosti u izvjesnom vremenu što će utvrditi porezna uprava i tada opet mi moramo ispravljati isti obračun plaće. Smatramo da je to neodrživ zakon, da je administrativno opterećen više nego ikada. I to nam stvara veliki problem u ovom trenutku. Zato trenutno u Hrvatskoj vlada tolika halabuka, što bi se rekli, od strane upravo računovođa. I dobro, postoji nekako rješenje koje bi zadovoljilo sve strane? Zapravo. Naravno, mi mislimo da postoji rješenje da se to napravi na nivou porezne uprave, kao što postoji do sada olakšica recimo za mlade od do 25 godine do 30 godina, gdje na godišnjem obračunu poreza porezna uprava sama utvrdi porez i iznos poreza koji se mora vratiti. Tako smatramo da može porezna uprava sama obračunati upravo po iznosima bruto plaće i onako i ovako izvještavamo svaki mjesec koliko smo isplatili plaće za kojeg radnika i na taj način namiriti jednostavno radniku taj dio mirovinskog osiguranja gdje on ne bi osjetio danas sutra ništa na mirovini ili slično. Što će onda reći porezni djelatnici? Pa porezni djelatnici, u ovom smislu
mi nismo protiv niti porezne uprave, niti protiv vlade Republike Hrvatske. Dapače, pozdravljamo promjene. Ali mi želimo u doba digitalizacije da se jednostavno administrativno opterećenje smanji, a ne da nam se povećava. Što to znači za poslodavca, osobito za mikropoduzetnika, malog poduzetnika, koji nema dovoljno sredstava da ima svoje računovodstvo, pa plaća tada računovodstveni servis koji obavlja to za njega. Znači, ja moram povećati svoju uslugu, cijenu svoje usluge i ne vidim gdje je onda ušteda. U doba kada zadnju godinu otkad smo ušli u euro, imamo veliku stopu inflacije, ne vidimo tu značajna povećanja. Zapravo mi ćemo biti prisiljeni zbog velike količine gubitka vremena povećati cijenu svoje usluge. I mislim da i poslodavci trenutno nisu svjesni toga. A s druge strane, morate shvatiti, kad radite obračun za jednog radnika, to nije toliki problem. Ali što kad imate poslodavca koji upošljava 70 radnika, 100 radnika, pa kad dobijete izmjene, znači da li ćemo mi samo obračunavati plaće? Mi nismo samo za to. To je još niz drugih zakona. Da, to je i PDV, to je i završni račun. Tako je. Vi znate da od radnika kada na kraju krajeva nekog upošljavate, niz je podataka koje morate dobiti od njega da bi uopće mogli obračunati dobru plaću. Morate utvrditi odakle iz koje općine dolazi. Morate utvrditi na koji tekući račun mu se isplaćuje plaća, u kojoj je to banki, da li slučajno ima blokirani račun. Da li ima na poreznoj kartici olakšice djecu, supruga, suprugu, nebitno. Uglavnom, znači to je već količina podataka koju imamo i do sada velika da bi pripremili jedan obračun plaće. Imate ugovor u radu, morate znati da kolektivni ugovori u ugostiteljstvu se razlikuje od kolektivnog ugovora u građevini, pa gdje su svi ostale djelatnosti. Znači imate niz nekakvih elemenata koji utječu upravo na obračun plaće. I sada dobivamo još jednu izjavu na to gdje mi moramo srazmjerno plaći računati koliki je to postotak koji ćemo mi platiti manje kao poslodavci za radnika, a što će država namiriti na drugi način. U istovremeno u problemu su i obrtnici i oni su na neki način diskriminirani. U čemu konkretno? Pa, po meni su diskriminirani, pošto se za njih ta olakšica ne odnosi. Za njih je propisana od 1.1. veća stopa doprinosa koju moraju plaćati. Inače, mijenja se zakon o minimalnoj neto plaći, zakon o doprinosima u smislu da uvijek svake godine 1.1. mi imamo to jedno povećanje. Međutim, obrtnici ne mogu koristiti tu navedenu olakšicu. Dok jedan direktor u trgovačkom društvu, znači tipa JDO, DO, on može koristiti tu olakšicu ako mu plaća u bruto iznosu ne prelazi 1300 eura. Ovo je jako zanimljiva tema i možda smo možda malo previše i stručni, ali nastojim nekakvim razumljivim jezikom za sve nas objasniti o čemu se tu radi. Jasno, da. Računovođe i knjigovođe posebno muku muče sa administracijom kao i svi službenici državne službe. Problem je, istovremeno govorimo o digitalizaciji, o imperativu digitalizacije, a opet s druge strane gomila se administracija, dokumentacije sve više i više. Kako riješiti taj problem? Pa mi smatramo kad već se donosi nekakav novi zakon da treba jednostavno pitati više struku. Mi koji jednostavno radimo u praksi, treba nas pozvati da zajedno sudjelujemo u donošenju nekakvih novih zakona koji neće više biti toliko administrativno opterećeni. Ako meni sada treba 2 sata, na primjer, za istu stvar koju sam prije obavljala za pola sata, naravno da moja cijena usluge raste. S druge strane, i mi sami ulažemo puno u digitalizaciju. Mi ne možemo više reći ni da smo samo računovođe. Mi se moramo razumjeti u programe koje na kraju krajeva koristimo. Moramo znati puno o certifikatima koje koristimo, jer putem njih šaljemo puno dokumentacije, putem e-porezne, zatim prijavljujem radnika. Svaki poslodavac koji ima više od 3 radnika, on mora putem aplikacije
prijavljivati radnike. Morate znati zakon o radu, na kraju krajeva da znate u koju kategoriju svrstavate radnika. Morate se razumjeti u ugovor o radu da bi dobro obračunali isto tu plaću. Da li ima pravo, na primjer, na minuli rad, što je kod ugostitelja uvijek aktualno. Morate imati potvrdu o stažu iz mirovinskog. Morate utvrditi ukupan staž da bi utvrdili minuli rad. I dosta toga, sad da ne nabrajam, da jednostavno ne zamaram vaše gledatelje sa puno tih nekakvih detalja, ali da, to je jedan ogroman proces, a sad samo govorimo o plaćama. A gdje je ostalo? A gdje je ostalo? Znači, što prati dokumentacija, papirologija, administracija. Tako je. Zašto ustanove i institucije, uopće državne službe, neke državne službe inzistiraju na određene toliko dokumentacije ako znamo da su svi međusobno umreženi i da mogu doći do određenih podataka? Pa mi vjerujemo da jesu umreženi, ali zbog čega ne postoji neka simbioza između određenih ministarstava, to još ne možemo nikako dokučiti. I vjerujem, na primjer, mi popunjamo puno podataka Državnom zavodu za statistiku, a smatramo da su svi ti već podaci dostavljeni, na primjer, Ministarstvu financija, Poreznoj upravi ili slično. S druge strane, da ne ispadne da kritiziramo ni Poreznu upravu, u Poreznoj upravi imamo divne kolege i kolegice s kojima surađujemo svakodnevno. Računovođe su vam most između države, između poduzetnika, osobito malih, koji moraju međusobno komunicirati da bi zakon koji je propisan i proveli dobro u praksi na kraju krajeva. Nikad vi ne znate, mi puno učimo, moramo ići puno na seminare. Svi novi zakoni koji dolaze, trenutno morate obučiti svoje djelatnike, ako ih imate, moramo ići na seminare. Znači, evo, poskupljaju usluga mi i na taj način. Moram nadograditi programera, znači moram platiti programera i niz sličnih stvari. A s druge strane, kažem, mislimo da ima dovoljno podataka već koje mi šaljemo, iz kojih se mogu izvući podaci da bi, na primjer, smanjili upravo taj administrativni dio. I uvijek pozdravljamo sve što se može napraviti putem sustava e-građani, koja je odlična stvar. I preporučam toplo svim gledateljima da ga i koriste na kraju krajeva. Izbjegli smo tu, znači, kroz zadnje godine plaćanje raznih taksi i sve ono što se do juče moralo plaćati, danas više ne mora, što je odlično. Na primjer, stvar. Ili možete danas napraviti osobnu iskaznicu putem e-građana i niz drugih stvari koje stvarno u istinu treba koristiti svaki građanin Republike Hrvatske. Imam dojam da građani to nekako čak i koriste i razumiju i većina se nekako već počela služiti sa sustavom e-građani. Za razliku recimo nekih ustanova. Evo, vi ste bili u sustavu, bili ste u sustavu gradske uprave jedne, konkretno grada Nove Gradiške. I sami znate da grad možda opterećuje građane, posebno se starije, ne samo radnike, nego i starije koji očekuju nekakve olakšice od grada, nekakve prava, nekakve jednokratne novčane potpore i to, gomilu papira traže za to. Zašto, ako mogu doći do određenih podataka preko upravo sustava? Pa ja vjerujem da sustav javne uprave, sad ne govorimo o državi, to su javne znači, uprave, da vjerovatno još nemaju dovoljno posložen sustav upravo u tom digitalnom dijelu, ali mislim da su to trebali više koristiti sustave evropskih fondova. A s druge strane moram vam reći, pošto mi kao računovodstveni servisi puno komuniciramo i sa svim drugim sve više državama, pošto naši ljudi rade širom Europe i mi smo na kraju krajeva država članica Europske unije, da ni u drugim državama baš to sve ne funkcionira sjajno. Tako da nije uvijek kritika samo na naše, znači, javne uprave. Znači, nismo mi iznimka. Nismo mi iznimka, nismo tako ni loši. Moram i to reći, da uvijek ne ispane da se samo kritizira država i javna uprava. Da li imamo prostora svi za poboljšanje? Uvijek. Uvijek. Znači, ne možemo izdvojiti nekakav primjer dobre prakse u Europi? Pa ja sad trenutno ne. Iako će često svi uspoređivati, ne znam, u Irskoj je ovako, u Njemačkoj je ovako, ali ja ne bih rekla da je tuđa trava zelenija. Da se kod nas ipak može i uspjeti. I to uvijek pozdravljam. Svako ko nije nikad probao biti poduzetnik, mislim da bi trebao barem jednu godinu proći kroz taj proces da bi shvatio što sve treba
napraviti, čeg se sve treba držati i kakav je to proces osobito pri zapošljavanju, recimo, radnika. I kao država, i kao javna uprava, i kao privatni sektor, svi nekako pribjegavamo tim nekim e-savjetovanjima da se tako čuje glas javnosti. Vi ste osobno kao udruženje ostavili jako puno komentara na, evo, konkretno ovaj pravilnik koji je sporan o doprinosima. Dakle, koji je efekt e-savjetovanja? Kako su vaše iskustva? Ja moram reći da nismo ostavili komentare samo kao udruženje, već je to jedna šira zajednica koja djeluje i kroz obrtničku komoru i kroz Hrvatsku gospodarsku komoru ili osobno građani svako za sebe, ovisno tko se s čim bavi. Uspjeli smo na ovaj upravo pravilnik i članak 4 Zakona o doprinosima ostaviti više od 300 i nešto komentara. I vjerujem da u Ministarstvu financija u ovom trenutku neko to i čita na kraju krajeva. Znači, nešto je sporno i vjerujem da ćemo naći zajednički jezik da to upravo riješimo, da ne dođemo do toga da smo opet nepotrebno zatrpani nekakvim novim administrativnim opterećenjima koje zapravo ne donose nikome ništa. Nikakvo povećanje, ali apsolutno podržavamo sve olakšice koje vlada da. Mi nismo nikakvo političko udruženje, da odmah kažem i to na kraju nego krajeva. Nego strukovno, da, jasno. Nego strukovno nas zanima praksa, nas zanima struka, pojedinci u ovoj struci u Republici Hrvatskoj se bave već ovim poslom 20, 30 godina. Zobzirom na toliko iskustvo, kako su vaše razmišljanja po pitanju konkretno tih e-savjetovanja i svih tih komentara koje ostavite, ostali ti komentari mrtvo slovo na papiru ili ih neko bar ipak usvoji, prihvati, sagleda, razmotri barem? Pa ja mislim da ih ipak razmotri. Imali smo, mislim, prije jednu godinu dana također jedno savjetovanje na temu uvođenja statističkog izvještaja za poduzetnike svaka 3 mjeseca. Prije jedno 10 godina takva statistika se radila svake pola godine i obavezna je i sada na kraju godine. To su završni računi, da pojasnim jednostavnim jezikom. Tada su nam htjeli uvesti 3-mjesečne statistike pod obavezno. Međutim, uspjeli smo tad dostaviti 800 komentara i ukinuti taj zakon. Znači, nisu mogli ostati oglušeni na sve te komentare? Pa ne, vjerujem da ne. Da se ipak posluša na kraju krajeva i struka. I to mi zapravo i tražimo, da i u budućnosti više sudjelujemo uopće u donošenju takvih zakona. Jer po ovom što je neko napisao trenutno, ispada da nikad nije u praksi sjeo i napravio jedan obračun plaće. Matematički, za jednu osobu. I je to jako jednostavno napraviti. A sad vi uzmite jednu tvrtku, recimo, ja ću krenuti od sebe da nikog drugog ne spominjem. Mi sigurno u mom računovodstvenom servisu obračunavamo plaće za jedno više od 600 radnika. Onda znamo, a plaće to moraju biti od 1. do 15. isplaćene. Riješene za prethodne mjesece. Vi ne možete za sat vremena, unatoč svim softverima, programima, digitalizaciji, vi morate jednostavno potrošiti nekako vrijeme. Imate evidenciju o radu koju vam mora dostaviti poslodavac, koliko je koji radnik radio. Imamo razne olakšice, imamo razne neoporezive naknade. Imamo izaslane radnike, imamo osobe koji su umirovljenici, rade na pola radnog vremena. U sve to, kad obračunate plaće, priradite to poslodavcu, to mora proći u taj dan kad ste se dogovorili, zato što ga prati obrazac koji mi zovemo JOPPD obrazac, koji šaljemo u poreznu upravu i koji mora biti dostavljen u roku 24 sata. Inače, potencijalno, može se uvijek desiti da vas netko kazni. To piše u zakonu. Naravno da je i porezna uprava prema tome, recimo da nismo imali česte slučajeve upravo takvog kažnjavanja. Međutim, dogodi se da zaboravite. Ne možemo biti 24 sata prisutni na svom poslu. I mi na kraju krajeva želimo imati svoje neko slobodno vrijeme koji svaki drugi radnik. Jasno. Ali ako radite sami, u roku 24 sata morate dostaviti obrazac, a što ako ste bolesti? Da. A nemate zamjenu? Primjer. Na primjer. Da, na primjer. Tako da je interesantno to. Međutim, s druge strane, još je tu niz
zakona koji će se... Od prvog prvog, da baš sam to htio pitati, je stupio na snagu niz zakona. Uvijek svakog prvog prvog nešto novo svakog dođe na snagu. Da, pa evo, što još u najavi i kako vidite na sve? Da, pa u svakom slučaju pozdravljamo i rokovi plaćanja za porez na dohodak koji je sada pomaknut na 28.2. kada se je i zadnji rok za predaju dok obrasca. To su svi oni obrtnici koji su u sustavu poreza na dohodak. Zatim pomaknuto je plaćanje poreza na dobit. To je za sve tvrtke, znači, koje su u sustavu poreza na dobit. Sada je pomaknut rok točno na 34. A do sada je bilo i za jedne i za druge na dan predaje obrasca. Znači, vi ste mogli nešto prije i završiti, ali ako ste predali taj dan, morali ste već i platiti taj odmah porez. Međutim, ovo je zadnji rok i tada se od vas očekuje da platite i porez. Ono što je još novo i zanimljivo je novi zakon u fiskalizaciji, prometu gotovinom, gdje po prvi puta imamo mogućnost napojnica, koje, znači, obično to koriste najviše ugostitelji, to jest njihovi konobari, gdje vi želite počastiti konobara u smislu nagraditi ga sa dobro odrađenim poslom, uslugom prema vama i slično. Sada će to biti moguće jednostavno platiti karticom, recimo, ne samo u gotovini. I to više neće biti onaj višak u kasi za što su mnogi dobivali počesto kazne. Upravo i zatvarane su čak i objekti u ugostiteljstvu zato što je nađen višak u kasi koji je pripadao, recimo, konobaru zato što sam ja kao gost ga nagradio za dobro obavljenu uslugu. Evo, to mi je isto. Kako će se to prikazivati ako će se plaćati karticom? Kako će se znati je li određeni dio iznosa? Pa vi morate znati da trenutno upravo na svim tim programima na kojima se izdaju računi su upisani i djelatnici koji trenutno rade. Kada vi želite, na primjer, dati napojnicu konobaru, on će otići i isto otkucati takvu napojnicu koja nije oporeziva u tom slučaju PDV-om i doneće vam i to da vi imate potvrdu o plaćanju i to će biti fiskalizirano. Tada dolazite u računovodstvo, pa opet morate znati da je taj radnik pod tim OIB-om dobio toliko napojnice i ima određeni iznos u godini dana koji je neoporeziv i koji neće utjecati na sve druge dohotke istom tom djelatniku. Znači, nećemo ulaziti u konsenzus vjerovatno za dječji doplatak ili recimo za participaciju za zdravstveno. Da. I opet imamo obrazac koji moramo poslati poreznoj upravi, tako da imamo još jedan obrazac. Mijenja se i zakon o pravima po studentskim ugovorima, ali tako? Tako je, po studentskim ugovorima. I do sada je to bilo kad se mijenja minimalna plaća, tada ide i njihova satnica u okviru minimalne plaće. Međutim, to imamo i one konsenzuse. Sad ne znam više točno na pamet u eurima. Slagaću... mislim da je 23.000 kuna da je bilo, tada bi bilo najbolje da student izvadi svoju poreznu karticu i da više ne bude olakšica roditelju, recimo. Jasno. Ukida se prirez, koliko će to stvoriti promjena računovodstvenim servisima? Pa što se tiče prireza, znači do 30.11. ove godine sve općine i gradovi, a mislim da je 144 općine u Republici Hrvatskoj, su morali donijeti odluke koliki će biti najniža, to jest najviža stopa poreza na dohodak. E sad još nisu još donijeli svi konačne odluke, koliko znam. Međutim, znam da Nova Gradiška će imati 22% stopu najnižu, a 33% najvišu stopu. I kad uzmete sa svim ovim zakonima koji smo i sada nabrojali, pa ne znam do koliko ćemo povišice doći na kraju kod radnika, da li će to biti 20 do 50 eura sve skupa, ali smatram da je to još uvijek jako mala povišica za jednog radnika, da, s obzirom kolika je bila inflacija i što smo doživjeli nakon uvođenja eura. Ja sam smatrala da prošle godine kad smo uvodili euro da će mi to biti problem obračunu plaće. Međutim, ovaj zakon mislimo da je ipak jedan od malo gorih zakona u svakom slučaju. Kako je moja kolegica jedna iz Splita rekla, danas je izjavila u jednoj tiskovini, računovođe metu ceste, a porezna uprava s nebodera sipa lišće na nas.
Da. Znakovito. Ajde, kudi kamo malo lakše će biti od 1.1. Nećete više morati iskazivati u kunama. U svakom slučaju, mi smo ovu cijelu godinu već sve radimo u eurima. Kunski iznosi se samo protežu po platnim listama ili na određenim dokumentima kako je to bilo i propisano. Tu nam je lakše u svakom slučaju ove godine raditi, ali više ne moramo pretvarati često. Konverzije smo imali, banke su tu uzimale poslodavcima, to je s poduzetnicima, velike provizije, sad tog više nema, pa nam je u svakom slučaju tu lakše raditi. I ono što je zanimljivo, od 1.1.2024. čeka nas sigurno još svakakvih promjena. Ajde, PDV se neće mijenjati. PDV ostaje. Imamo isto nekakve male izmjene, ali stigne vam biti gost pa vam pričati još i o tome. Dalo bi se. Još jedna emisija samo o PDV-u pričati. Ne, nećemo on zamarati. Nas radije više zanima o tome, malo više da nam kažete o samom udruženju računovođa. Mnogi možda i ne znaju da je uopće postoji u Hrvatskoj, ali zapravo postoji dugi niz godina. Koliko vas ima, koje su vaše redovne aktivnosti tijekom godine, za što se sve borite, a vidimo da se zaista borite za puno toga. Udruženje računovođa pri Hrvatskoj gospodarskoj komori postoji zadnjih 5 godina. Zadnju godinu sam ja predsjednik. Prije toga je bio moj kolega Davor Brkić iz Zagreba. Nastala je iz jedne potrebe da se umrežimo i da jednostavno ne dopustimo da nas se licencira i stavlja u nekakve okvire koje mi ne želimo. Smatramo da smo na slobodnom tržištu, da možemo određivati cijene sami. To smo tada u startu i uspjeli. Nakon tog osnivanja Hrvatska gospodarska komora je imala jedan drugačiji ustroj gdje su do tada morale sve tvrtke plaćati obavezno članarinu da bi se nakon njihovog ustroja i to promijenilo. Znači svaki poduzetnik može sada dobrovoljno reći da želi biti član Hrvatske gospodarske komore, pa tako i mi. Svi koji imaju šifru djelatnosti 6920, to su računovodstveni, knjigovodstveni i administrativni poslovi. Ako dobrovoljno plaćamo članarinu, tada možemo biti član udruženja računovođa. Prije 5 godina kad smo se mi osnovali smo se na način da je iz svake županije bilo po 2 predstavnika, pa smo se nekako i zadržali zapravo na tome. Ali moram spomenuti da ne isključujemo ni druge kolege i kolegice koje ne plaćaju eventualno članarinu u Hrvatskoj gospodarskoj komori, zato što smo jako umreženi preko raznih društvenih mreža, jer jednostavno nitko ne zna sve i jednim drugima pomažemo. Vjerujem da je to i u drugim strukama upravo tako. Kada održavamo svoje sastanke, a to je bilo od samog početka tako, smatrali smo da grad Zagreb nije mjesto gdje bi mi uvijek trebali održavati svoje sjednice, pa smo se dogovorili da je to svaki puta u drugoj županiji. Iz jednog praktičnog razloga, kako bi posjetili sve naše gradove koji pripadaju drugim županijama, pa tako smo, evo, prošle godine u 12. mjesecu, moje kolege i kolegice su mi bili gosti ovdje u Slavonskom Brodu. Prije 3 tjedna smo bili gosti u Koprivnici kod kolega i vjerujte da mi je to uvijek zadovoljstvo. Nemate priliku otići u neke gradove možda tijekom godine, a ovo nam je izvrsno zato što održimo prvo sjednicu. Na sjednicu obično raspravljamo o problemima, naravno naše struke, što želimo promijeniti, ali ovaj puta smo se usmjerili na to nedostatak radne snage i u našoj struci na kraju krajeva. Odlučili smo se da zajedno smo se dogovarali sa Agencijom za obrazovanje pri Ministarstvu obrazovanja da pokušamo ući u ekonomske srednje škole kao gosti predavači, privući djecu upravo tom zanimanju, pokazati da to nije dosadan posao. U svakom slučaju, to je intenzivan posao, odgovoran jako posao. I za one koji voli brojke, itekako je zanimljiv posao. Tako je. I htjeli bi im pokazati da na kraju krajeva mogu si osigurati dobru budućnost sa tim zanimanjem. I to nam je, upravo na tom radimo. Znači, u svakoj županiji gledamo da uđemo u ekonomske škole, da budemo gosti predavači i da pokažemo što to zanimanje zapravo nosi. Je to znači da je to zanimanje deficitarno doći mi idete po školama? Pa da, morate gledati ovako. Evo, prije 32 godine
tvrtku koju ja danas vodim, to je bio obiteljska tvrtka u svakom slučaju, koju su započeli moji roditelji i nakon raspada bivše Jugoslavije došli smo iz komunizma u kapitalizam, počeli su se otvarati privatni poslovi i sad na kraju krajeva i mi smo vidjeli tu priliku. Moj otac imao priliku izabrati kadar iz svih onih velikih tvrtki kojih na jednom više nije bilo. A mi trenutno to kadra nemamo. Zato što ih niko ne uči dovoljno, mi smatramo, u sustavu obrazovanja. Upravo ono što sve trebate znati. A danas morate imati jako velike vještine da bi obavljali taj posao. To nije samo čitanje zakona i upotreba istih. Morate imati puno i digitalnog znanja, na kraju digitalnih nekakvih vještina i niz toga što na kraju krajeva mi smo isto poduzetnici kao i svi druge. Tako da je to glavni cilj trenutnog udruženja, osim što uvijek raspravljamo o nekim novim zakonima, da li su dobri, da li nisu, da li možemo utjecati na njih. Znači, nama je cilj da približimo djeci u srednjim školama prvo, naše zanimanje, kako bi nakon srednje škole već od njih mogli izabrati možda budući kadar. Je li taj kadar dovoljno dobro plaćen? Jesu li zadovoljni sa svojim pravima djelatnici? Pa ja vjerujem da da. Ja vjerujem da da. I to je jedan od ciljeva da se pokaže da zapravo tog posla se može jako dobro i živjeti. U tom kontekstu želim vam puno uspjeha. Za kraj možda poruka svim vašim kolegicama i kolegama diljem Hrvatske koji će gledati ovu emisiju. Kako ustrajati u svemu tome? Unatoč svim preprekama, izazovima, evo, vjetrovima koji pušu u kontrasmjeru. Ja u svakom slučaju još jednom pozdravljam kolegice, napose kolege koji su vjerovatno u manjini u ovom poslu, međutim su izvrsni znalci. Želim poručiti da uvijek svojim glasom možemo utjecati. Na kraju krajeva ovo je naša država i nemamo se čega sramiti. Mi nismo protiv nikakvih olakšica, već želimo se zauzeti za svoju struku i samim time. Nadam se da ćemo to i ovaj puta i uspjeti. Ja vam želim da uspijete. Evo, puno vam hvala što ste izdvojili vrijeme i došli u Slavonski Brod, u studiju Slavonske Brodske televizije progovoriti malo i o vašim problemima. Ja se zahvaljujem također i želim vam sve najbolje u daljem radu. Hvala lijepa. Hvala puno. Poštovani gledatelji, gospođa Mirela Relković, predsjednica udruženja računovođa pri Hrvatskoj gospodarskoj komori, bila nam je gošća u večerašnjoj emisiji Pressing. Evo, razgovarali smo malo i dotaknuli sve aktualnosti iz ovog sektora struke. Hvala što ste bili s nama. Ostanite dalje za večerni program Slavonske Brodske televizije, a mi se vidimo i sljedećeg četvrtka u istom terminu. Hvala lijepa i doviđenja.